Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik. Evo što ovoga ponedjeljka donosimo. Projektom vrijednim više od 5 milijuna kuna financiranim sredstvima mjere 7 programa ruralnog razvoja obnovljen je nadograđen i opremljen dječji vrtić Mladost Vođinci. U proteklih tjedan dana Hrvatska ima 14% manje oboljelih od koronavirusa nego tjedan ranije. U kafiću u Boboti nisu poštivali mjere stožera. Policija u objektu zatekla 6 mještana, svima kazne zbog nenošenja maski. Vukovarska osnovna škola Antuna Bauera dobila nove adaptirane prostorije namijenjene provođenju programa produženog boravka, preuređene učionica, blagovaonica, garderoba i sanitarni prostor. U Županji jahači najavili početak šokačkog sjela, 54. izdanje zbog epidemioloških mjera odvija se online. Nakon vremena provedenog u osnovnoj školi, vrtićkoj djeci i odgojiteljima općine Vođinci osigurani su novi uvjeti za provedbu pedagoških standarda. Rekonstrukcijom vrijednom gotovo 5 milijuna i 200 tisuća kuna financiranom iz programa ruralnog razvoja mjere 741, općina Vođinci dobila je novi moderan dječji vrtić kapaciteta 70 polaznika. Uz domaćine i predstavnike Vukovarsko-srijemske županije svečanosti otvorenja nazočili su i Marija Vučković, ministrica poljoprivrede, i ministar obrane Mario Banožić. Rekonstruirana zgrada društvene namjene u općini Vođinci prilika je za kvalitetnu provedbu pedagoških standarda. Trenutno smo smješteni u osnovnoj školi Vođinci i radujemo se da nam je vrtić rekonstruiran, obnovljen i da ćemo doći u nove prostore. Dječji vrtić je rekonstruiran zahvaljujući sredstvima programa ruralnog razvoja i mjere 7.4. Općina Vođinci nije propustila ovu priliku. Za našu općinu to je jako dobra demografska mjera. Kapacitet vrtića je oko 70 djece će biti sad u samom vrtiću. I nadamo se da će im biti ugodno, lijepo, kako unutra, tako i u okolišu. Svjestan je načelnik Kordić da se demografskim mjerama zaustavlja mlade obitelji u odlasku. Zato je danas u općini Vođinci, kao rijetko gdje u županiji, prirodni prirast na zavidnoj razini. Imamo dvije, tri obitelji sa 8 i više djece. Uglavnom dobra je demografska slika, više je rođenih nego umrlih. Nemamo baš neki velik problem sa odseljavanjem. Jer evo nastavimo i samim tim svim projektima i aktivnostima kroz općinu, kroz sve, da poboljšamo standard. Bolji standard za sve, osobito za mlade obitelji koje su nositelji života i razvoja jedne sredine. To su u zovu prepoznale i druge općine s područja najistočnije županije. Vrtići se ovdje na veliko grade i rekonstruiraju, a to je zamijetila i resorna ministrica koja se odazvala pozivu, ali i uz općinskog načelnika i ministra obrane Marija Banožića, prva otvorila vrata nove zgrade vrtića. Ministarstvo poljoprivrede trenutno u ovoj županiji obnavlja, rekonstruira, gradi ili je završilo s takvim postupkom vrtića u vrijednosti od 56 milijuna kuna. Samo ovaj je financijski stajao približno 5 milijuna i 200 tisuća kuna, no podsjetila je resorna ministrica i na druge milijune kuna realizirane projekte u poljoprivredi. Želim istaknuti činjenicu da u ovoj županiji je putem programa ruralnog razvoja, znači u najvećem dijelu za hrvatske poljoprivrednike, ugovoreno je projekata o vrijednosti preko 1,100 milijardi, točnije oko 1,140 milijuna kuna, od kojih je isplaćeno nešto otprilike 750 milijuna kuna. Vrtić je mali kotačić, no ništa manje važan, jer ovaj u Vođincima iznjedriće i 6 novih radnih mjesta. Veselim se svakom uspjehu koji se dogodi u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koji se realizira na ovakav način, tako da evo samo mogu zahvaliti ministrici poljoprivrede na silnom angažmanu kako na ovom projektu, tako i svima ostalima koje se događaju i u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ali i cijeloj Slavoniji, Baranji i Srijemu. Veselimo se kad bilo što otvaramo, ali kad radimo to za djecu, radimo za budućnost, radimo za demografiju, kad radimo za malo mjesto, onda još više se veselimo.
Ovdje u Vođincima su osigurani uvjeti za polazak 70 vrtićaraca, koliki je kapacitet novog modernog prostora kakvog zaslužuje svaka sredina u Hrvatskoj. Ulazak jedne jasličke i 4 starije skupine djece u novo obnovljeni vrtić planiran je sredinom ovoga mjeseca. Nakon što je krajem prosinca studija izvedivosti za nabavu višenamjenskog borbenog zrakoplova predana vladi, bit će donesena politička odluka o izboru borbenih aviona, rekao je danas ministar obrane Mario Banožić u Vođincima. No istaknuo je kako je u ovome trenutku prioritet obnova potresom pogođenih područja, kao i stvaranje cjelovitog gospodarskog projekta na tom području. Inače, na potresom pogođenim područjima Sisačko-moslavačke županije do sada je prijavljeno gotovo 35.000 oštećenih stambenih objekata. Zbog oštećenja ih je neuporabljivo gotovo 3.000. Vidimo da posljedice od potresa se svaki dan ukazuju nove i mislim da uistinu treba biti strpljiv po tom pitanju načina obnove, jer ona mora biti cjelovita, nije samo riječ o objektima, tu je puno šira infrastruktura, od cesta, pa vidimo i ove silne rupe koje su se pojavljaju, koliko biti ugrožava i ono možda što se dalo spasiti. Tako da, osim toga dijela infrastrukturnog sa kolegama iz resora gospodarstva, radi se na dijelu koje se tiče gospodarskog oporavka, jer riječ je o kraju koji je, kao i naša Slavonija, prošao silno stradanje u Domovinskom ratu, ali onaj kasniji dio oporavka poslije obnove, poslije mirne integracije nije nikada značajnije uzeo maha i mislim da je ovo sad možda prilika da se jedan gospodarski cjeloviti projekt osmisli na tom dijelu. U proteklih tjedan dana Hrvatska ima 14% manje oboljelih nego prošloga tjedna, rečeno je danas na konferenciji Stožera civilne zaštite. U zemlji je zabilježen 71 slučaj zaraze u protekla 24 sata, a na području Vukovarsko-srijemske županije 6 je novo pozitivnih osoba. U Boboti je minuloga vikenda policija zatekla 6 mještana u ugostiteljskom objektu koji je potom zapečaćen od strane Državnog inspektorata. Više u pregledu vijesti. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježen 71 novi slučaj zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2407. Među njima je 1137 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 107 pacijenata. Preminulo je 29 osoba, izvijestio je Nacionalni stožer. Prema riječima ravnatelja Zavoda za javno zdravstvo Krunoslava Capaka, ovaj tjedan imamo 14% manje oboljelih nego prošlog tjedna. Najnižu incidenciju ima Istarska županija, a najvišu Splitsko-dalmatinska. Osvrnuo se i na cijepljenje cjepivom AstraZeneca i na činjenicu što je do sada nekoliko zemalja preporučilo da se njime ne cijepe starije osobe. Njihov je argument da nema dovoljno dokaza da je cjepivo učinkovito u tim skupinama. Naš argument za korištenje cjepiva AstraZeneca je da je cjepivo učinkovito, ispravno i sigurno testirano i da je odobreno za sve građane starije od 18 godina, pojasnio je Capak. No sa Capakom se ne slažu iz Hrvatske stranke umirovljenika. Pozvali su danas vladu i stožer civilne zaštite da odustanu od cijepljenja starijih osoba cjepivom AstraZeneca, te da nabave cjepivo sigurno za tu dobnu skupinu. Države koje poštuju svoje starije sugrađane, poput Francuske, Njemačke, Italije, Švedske i Poljske, ne preporučuju upotrebu ovog cjepiva za starije osobe, a Hrvatska je donijela odluku da će započeti s procjepljivanjem njime danas, ističe se u priopćenju HSU-a. Predlažu kupnju drugog cjepiva koje postoji na tržištu dok se ne istraži djelovanje AstraZeneca na osobe starije od 55 godina.
U Vukovarsko-srijemskoj županiji prema podacima pristiglim do 8 sati ujutro u posljednjih 24 sata je 6 novih pozitivnih osoba na COVID-19, po 2 osobe iz Vinkovaca i Bršadina te po 1 osoba iz Vukovara i Gradišta. Preminulih nema, a zbog bolesti uzrokovane koronavirusom hospitalizirano je 37 osoba na području županije, dok su u samoizolaciji 522 osobe. Tijekom proteklog vikenda od 5. do 7. veljače na području policijske uprave Vukovarsko-srijemske provedeno je ukupno 468 nadzora pridržavanja mjera propisanih odlukom stožera, pri čemu su policijski službenici utvrdili jedno kršenje odluke. Naime, 7. veljače u 2 sata u ugostiteljskom objektu u Mitrovićevoj ulici u Boboti policija je zatekla 6 muškaraca, svi su iz Bobote, koji su sjedili za stolovima i konzumirali pića, te niti jedna osoba nije nosila zaštitnu masku. Državni inspektorat objekt je zapečatio, a protiv počinitelja podneseno je posebno izvješće nadležnom državnom odvjetništvu. Dodajmo i kako je tijekom proteklog vikenda evidentirano 16 kršenja mjere samoizolacije. Vijestima iz policijskog izvješća dodajmo još jednom. Prilikom nadzora prometa 5. veljače u Cerni, policijski službenici su zatekli 54-godišnjeg vozača iz Andrijaševaca i 44-godišnjeg suvozača iz Rokovaca, koji su zaustavljeni u osobnom automobilu vinkovačkih registracijskih oznaka u posjedu 2 PVC vrećice s manjom količinom sitno rezanog duhana bez nadzornih markica Ministarstva financija. Tijekom kriminalističkog istraživanja utvrđeno je kako je navedenim muškim osobama duhan neovlašteno prodao 66-godišnjak iz Cerne. Pretragom njegovog doma policija je pronašla i oduzela 29 kg duhana te protiv njega podnijela kaznenu prijavu nadležnom državnom odvjetništvu. Vukovarska osnovna škola Antuna Bauera dobila je nove adaptirane prostorije namijenjene provođenju programa produženog boravka. Kroz adaptaciju vrijednu 300.000 kuna preuređene su učionica, blagovaonica, garderoba i sanitarni prostor. Produženi boravak kao program prvenstveno je namijenjen učenicima prvih i drugih razreda, ali poboljšavanjem prostornih uvjeta omogućit će se boravak i za učenike viših razreda, kažu iz ove škole koju je danas posjetio i vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Program produženog boravka oblik je odgojno-obrazovnog rada organiziran za učenike izvan redovite nastave i kao takav je na tragu cjelodnevne nastave kao strateške odrednice europskog i hrvatskog obrazovnog sustava. Pružamo mogućnost učenicima da nakon nastave borave u školi gdje im je osiguran ručak, vrijeme za odmor i igru, pisanje zadaće i pomoć oko nastavnog gradiva. Ovaj produženi boravak je u stvari bio nekada stan od domara sa predprostorom koji smo prenamijenili, tako da imamo približno oko 80 do 90 kvadratnih metara za 20 učenika. Trenutna epidemiološka situacija toliki broj ne dopušta, no kada bude, prostorni uvjeti su spremni. Imamo 10 i to prvi A i prvi B koji su strogo podijeljeni. Jako je lijepo i roditelji su zadovoljni. Grad Vukovar u potpunosti financira sve troškove plaća i drugih materijalnih prava učitelja u produženu boravku. Svima nama je bio cilj osigurati ovoj djeci kvalitetno provedeno vrijeme, što su kroz ovaj vid i dobili. Naša nakana je bila jasna još od 1.1.2019. godine kad smo kao grad preuzeli osnivačka prava nad osnovnim školama u gradu Vukovaru, jer smo znali da možemo u značajnoj mjeri unaprijediti standard osnovnih škola na području grada Vukovara ukoliko postanemo mi osnivač. Za ove dvije godine, kako je grad naš osnivač, zaista možemo se pohvaliti da je puno sredstava uloženo, dovršena je i sportska dvorana, isto smo dovršili, obnovili krovište
i sa investicijama mislim da idemo i dalje. A da ne govorimo o opremi nastavnih sredstava i pomagala koje smo dobili od grada. Zajedničkom suradnjom realiziran je i ovaj program produženog boravka, ali i drugi projekti uređenja u ovoj školi. Upravo smo započeli i dogradnju atletske staze, tako da će osnovna škola Antuna Bauera imati i lijepu atletsku stazu zajedno sa stazom za skoku dalje. A tu su i brojni drugi planovi, ističe ravnatelj Mihaljev, koji je inače odradio svoj posljednji dan na čelu ove škole. Vrijeme do mirovine provest će u razredu, a sve planirano će, vjeruje, realizirati njegov nasljednik. Mi već imamo zamisli što dalje, a to je da je projektna dokumentacija za 4 učionice gotova. Mi bi to dogradili i to montažno za jednu sezonu da može biti gotovo i da naša škola radi u jednoj smjeni kada učenici i djelatnici osnovne škole Nikole Andrića presele u svoju novu zgradu. Iz grada Vukovara ovom su prigodom pak najavili da što se tiče financijske i druge potpore vukovarskim školama u provođenju projekata uređenja i podizanja kvalitete obrazovanja nastavljaju u istom smjeru. Ja moram podsjetiti da je ovo nakon prošlogodišnjeg otvaranja produženog boravka u osnovnoj školi Blage Zadre drugi slučaj da smo napravili evo u osnovnoj školi Antuna Bauera. I samim time jasno unaprijedili standard osnovnoškolskog obrazovanja u Vukovaru. Inače, tijekom 2020. godine u program produženog boravka utrošeno je za plaće učitelja i sufinanciranje prehrane više od 700.000 kuna, a u 2021. predviđeno je 1.200.000 kuna. U vukovarskim osnovnim školama produženi boravak pohađa oko 100 učenika. Početak ovogodišnjeg 54. šokačkog sjela i ove godine najavili su jahači. Pokladno jahanje održano je u skladu s epidemiološkim mjerama. Podijeljeni u grupama od po 23 jahača, sudionici povorke zadržali su se tek 10 minuta u središtu grada i pjesmom najavili sjelo. Izostalo je uobičajeno kolo, prikaz krađe djevojke od strane Turaka te odlazak na brojne županjske adrese gdje su sudionike pokladne povorke prijašnjih godina domaćini častili domaćim delicijama. Sa zatvaranjem ugostiteljskih objekata ovako izgleda županjska svakodnevica. Neki su i nedjeljno do podne ovoga puta iskoristili kako bi popili kavu, drugi pak kako bi pozdravili sudionike pokladne povorke. Najprije zbog jahača, onda na kavu. Ne zbog jahača, nikako. Dođemo i ovako popijemo kavicu tu i tako. Ovako je svakodnevno? Pa svakodnevno, većinom, dopodne. Došli smo vidjeti malo jahače, da. Vi? Ja ništa, došao sam u prolazu samo. U prolazu su, rekli bismo, ove godine bili jahači. Imamo dvije skupine od 23 jahača. Te dvije skupine se neće niti nigdje doticati. Sve je bilo podređeno epidemiološkim mjerama. Jahači su popisani, izmjerena im je temperatura, a u središtu grada zadržali su se 10 minuta. Upozoreni smo da se odgovorno ponašamo, kako sami konjogojci i konjanici, tako i građani. Prvu skupinu jahača predvodio je Matej Bobalić, drugu pak Adam Svirčević. Obojici je pripala čast da ulicama grada pronesu stijeg šokačkog sjela. Velika čast i veliki ponos, unatoč ovim mjerama i načinu kako smo mi to uspjeli održati. Jasno, nama je županjcima, a posebno jahačima, ponos zastava šokačkog sjela. To smo mi. Prošle godine u središtu grada jahača je dočekao veliki broj ljudi. Plesalo se kolo, ali zanimljivim prikazom krađe djevojke podsjetilo i da su županjci, kako su to i u pjesmi otpjevali, graničari od davnina. I ovo je bolje išta nego ništa mi pre. Moramo ići sa novim vremenom, digitalno sve ide, ali eto, opet je lijepo da smo mogli, da imamo šansu da ih vidimo, da ih dočekamo i ispratimo. Jel? Ja sam jako oduševljena zbog toga što je puno mladih, znači neće tradicija propast. Kako bi se pokazalo vrednovanje i njegovanje tradicijske baštine, organizacijski odbor Šokačkog sjela tako je za ovu prigodu otkupio 25 ponjavaca koji su promovirani na pokladnom jahanju. Ovo 54. Šokačko sjelo dugo će pamtiti i Josip, čija je fotografija zahvaljujući vještini propinjanja konja na plakatu sjela. Malo je taki koji može propeti baš da bude kako treba i da se uvati u tome momentu. To je taj inač šokački. Da, baš to, inač šokački za sve.
No unatoč motu sjela nije se inatilo, već u desetak minuta podsjetilo, Županjci bi rekli, na ono što jesu, graničari, Šokci od davnina, i što šokačkim sjelom njeguju i promoviraju 54 godine za redom tradiciju svojih predaka. Stigli smo do kraja, podsjećamo još na najvažnije vijesti dana. Projektom vrijednim više od 5 milijuna kuna financiranim sredstvima mjere 7 programa ruralnog razvoja obnovljen je, nadograđen i opremljen dječji vrtić Mladost Vođinci. U proteklih tjedan dana Hrvatska ima 14% manje oboljelih od koronavirusa nego tjedan ranije. U kafiću u Boboti nisu poštivali mjere stožera. Policija u objektu zatekla 6 mještana, svima kazne zbog nenošenja maski. Vukovarska osnovna škola Antuna Bauera dobila nove adaptirane prostorije namijenjene provođenju programa produženog boravka, preuređene učionica, blagovaonica, garderoba i sanitarni prostor. U Županji jahači najavili početak šokačkog sjela, 54. izdanje zbog epidemioloških mjera odvija se online. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.